navijačke ceste. Potom se kreće brže, kreće se prema stadionu koji je sam u svjetlu, na mjesto odakle se kreće u velike pobjede. Novi dođe. Na stadionu je novih 10.000 navijača, mladih i starijih. Navijači su zauzeli travnjak, igrači čak i ne mogu izići da bi im se čestitalo. Gužva, ali ona vesela, šampionska, pobjednička. Tek negdje oko ponoći stišala se pjesma na Poljudu i prenijela u domove igrača, kafiće i restorane, na ulice. Tu noć Split nije spavao, slavio opet svojega Hajduka. Ako se izuzme ona nezaboravna slavljenička 1971. kada je titula stigla u Split poslije dugih 16 godina, ova proslava je bila najveća, veličanstvena i svima posebno draga, jer Hajduk će opet pokušati u Champions Ligu nešto napraviti. Svečanosti u povodu osvajanja titule zaključene su sutradan, najprije zdravicom i velikom tortom u Poljudu, pa prijemom kod gradonačelnika i na posljedku uz pjesmu i veselje na rivi gdje se slilo pola Splita. Jedna dramatična i uspješna sezona je završena. Igrači na čelu sa svojim stručnim tandemom Šudak Vulić najzaslužniji su za povratak titulu u Split. Ali se ne može i ne smije zanemariti doprinos uprave na čelu s najmlađim predsjednikom u povijesti Brankom Grgićem, koja se prihvatila kluba u njegovim najtežim danima. Preuzeli su ti ljudi klub kada zapravo to nitko drugi nije htio. I eto, uspjeli. Svi zajedno darovali su svom gradu, Dalmaciji i tisućama Hajdukovih navijača diljem zemlje i svijeta najviši naslov. 4. u državi Hrvatskoj, 15. u povijesti kluba, koji je baš ove godine slavio svoj 90. rođendan. Boljega dana za takvu obljetnicu nije moglo biti. I zato završimo ovu priču nezaboravnim sloganom svih Hajdukovaca: Hajduk živi vječno. Hajduk igra, pobjeđuje, ali ne zaboravlja svoju povijest. Tako je nedugo poslije osvojene titule u pivnici kod Fleka u Pragu postavljena spomen ploča u znak sjećanja na dane kada su splitski studenti u glavnom gradu Češke odlučili osnovati klub pod Marjanom. A prigodom veličanstvenog dočeka pobjedniku Wimbledona Goranu Ivaniševiću ukazana mu je posebna čast. S njim, koji uvijek želio zaigrati u bijelom dresu svojega Hajduka, potpisana je pristupnica s obećanjem da će i tu doživjeti svoj san, zaigrati barem na jednoj prvenstvenoj utakmici za svoj najdraži klub. Dobija sam dres brojem 213 i to moj san se ostvario. Hvala vam Splite, najjači smo! Podižem grumen zemlje ponosne u ime svih naših žuljeva. Zemlja pamti sva naša leđa zgrbljena i molitve naših kraljeva. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put, isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima, nebo zna i pjeva sa nama. Mi smo prvaci, mi smo prvaci. Sav ovaj sjaj i
jedan put. Isti korak, ista nada.